Priča o dječaku i 4 godišnja doba. Nekada davno u malom selu smještenom među brežuljcima živio je veseli dječačić imenom Luka. Luka je volio istraživati prirodu i učiti o svijetu oko sebe. Njegova omiljena stvar bila je promatrati kako se svijet mijenja s prolaskom svake sezone. Ljeto je bilo Luki najdraže godišnje doba. To je bilo vrijeme kada se svijet budio iz zimskog sna. Cvjetovi su cvjetali u životopisnim bojama, ptice su pjevale svoje slatke melodije, a zrak je bio ispunjen osjećajem obnove. Luka bi provodio dane trčeći za leptirima, skupljajući kišne kapi u svojoj maloj čaši. Volio je svjež miris kiše i nježan dodir sunca na svom licu. Kako je proljeće prelazilo u ljeto, Lukino selo oživljavalo je aktivnostima. Sunce je sjalo jako, dani su postajali duži. Luka je provodio vrijeme igrajući se vani, gradeći dvorce od pijeska na plaži, pljuskajući se u hladnim vodama obližnjeg jezera. Volio je osjećaj toplog pijeska među prstima i smijeh djece koji je odjekivao zrakom. Ali ljeto je uskoro ustupilo mjesto jeseni i Luka je bio zapanjen čarobnom transformacijom koja se događala. Lišće je poprimilo sjajne nijanse crvene, narančaste i zlatne boje, stvarajući predivnu tapiseriju na drveću. Luka bi skupljao otpalo lišće i stvarao prekrasne kolaže. Svaki od njih ispričao bi jedinstvenu priču. Volio je svježinu u zraku i zvuk pucketanja lišća pod svojim stopalima. Kako se zima približavala, Luka je s nestrpljenjem iščekivao prvi snijeg. Kad su mekane pahulje počele padati s neba, on bi trčao van, šireći usta da bi ih uvatio na jezik. Selo se pretvorilo u zimsku čaroliju i Luka je gradio snjegoviće i organizirao snježne borbe s prijateljima. Volio ugodnu toplinu svog doma, mazati se uz vatru i ispijati vruću čokoladu s kolačićima. Jedne godine, kako Luka odrasta, odlučio je dokumentirati ljepotu svake sezone. Uzeo je svoj blok za crtanje i olovke i zabilježio niz proljetnih cvjetova, radost ljeta, živopisne boje jeseni i mir zime. Lukina umjetnost osvojila je srca svih u selu i svi su se divili njegovom talentu. Dok je Luka odrastao, njegova strast prema godišnjim dobima nije vijenjavala. Proučavao obrazce prirode, ciklus rasta i promjene. Luka je postao ekolog, radeći na zaštiti zemlje i šireći svijet o važnosti očuvanja naše planete za buduće generacije. I tako je Lukino nasljeđe živjelo dalje, ne samo kroz njegovu umjetnost, već i kroz srca i umove dječice koje je inspirirao. Oni su također odrasli da postanu čuvari zemlje, cijeneći i štiteći neprestano mijenjajući ljepotu u 4 godišnja doba. Seljani, zauvijek zahvalni za Lukine doprinose, nazvali su vrt u njegovu čast. Postao je mjesto gdje se ljudi mogu kupiti, okruženi prirodnim ljepotama i slaviti čarobni ples 4 godišnja doba. Kraj.